To je bicikl. Bicikl ima kotače. Bicikl ima 2 kotača. To je prednji kotač, a ovo je zadnji kotač. Bicikl ima gume. To je jedna guma, a ovo je druga guma. Bicikl također ima zic. To je zic. I ima također guvernal. Ovo je guvernal. Na guvernalu je kočnica. To je kočnica. I ovo je kočnica. Bicikl ima 2 kočnice. Bicikl također ima brzine. Ovdje su brzine. Ovaj bicikl ima 7 brzina. Bicikl također ima pedale. To je jedna pedala, a ovo je druga pedala. Bicikl također ima zvono. To je zvono. Bicikl ima svjetlo, ima prednje svjetlo i zadnje svjetlo. To su dijelovi bicikla.